Twisted Tales. Novi Ivica i Marica. Napisali Pavle Perković i Boris Bakal. Priču pripovijeda Boris Bakal. Ponovila je umilnim glasom. Tamo u svijetu negdje, gdje rijeka neznana teče, tamo u kraju nekom gdje nema puno sreće, živjeli jednom davno sred skromne kućice svoje otac i majka s dječice dvoje. Zatim se zakašlja, pogleda kroz prozor u noćnu tamu, zatim na ručni sat, približi lice tijelima svoje usnule djece, ponjuši ih. Tako je voljela miris svoje djece. Poljubi ih u topla čela, bolno uzdahne i teškog koraka izađe iz sobe. Mama nikad više nije ušla u sobu svoje djece, jer ju je pola sata nakon ovog prizora naglo pozlilo. Dok su je unosili u kola hitne pomoći, uspjela je još jednom baciti pogled na njihov skromni dom. Ma koliko skromno živjeli, koliko neprospavanih noći zbog raznoraznih briga bilo iza nje, nije imala sumnje da je ova trošna kuća bila pravi dom za nju, njezinog muža i dvoje voljene djece. Hitna ju je odvela u bolnicu gdje je nakon nekoliko mjeseci borbe sa zloćudnom bolesti preminula tiho, mirno, gotovo kao da je zaspala. Otac, jednostavan, pošten i pomalo naivan računovođa, otvoren prema svijetu, svemiru i ljudima, nije se znao nositi s nesrećom koja mu se dogodila. Kao pravi tradicionalni muškarac, naučio je da ne smije svojoj djeci pokazati koliko mu je teško pala smrt žene, njihove majke. Spas je našao kad je već nekoliko mjeseci kasnije upoznao krasnu, zabavnu i vrckastu ženu, nešto mlađu od sebe. Ona je zaista voljela njihovog oca, no njih dvoje jednostavno nije znala voljeti, ma koliko se na silu trudila. Njezin dolazak u njihovu kuću Ivica i Marica su teško podnosili. Nisu oni toliko bili protiv nje, no ono što im je tako teško padalo bilo je što njihov otac tako veselo i zaljubljeno trčkara oko nje, kao da njihove mame nikada nije ni bilo. Oboje su svako na svoj način tako osjećali da su nakon smrti mame izgubili i oca, a nisu imali nikoga kome bi pričali o tome. Ivica se povukao u sebe, bivajući sve tiši i nevidljiviji. Marica je suprotno njemu postala glasna i buntovna. Što god su otac i maćeha tražili od nje, ljutito je odbijala napraviti. I dok je Ivica svoje džepove punio hranom, koju je sve češće koristio za utjehu, Marica je svoje džepove punila kamenjem. Dok je mama bila živa, njih dvije su imale običaj skupljati kamenje po šumi, sanjajući kako će jednog dana istim ukrasiti dvorište njihove kuće. No to se nikada nije dogodilo. Kamenje je ljutita Marica sada uglavnom koristila da gađa raznorazne prozore da put do kuće. To je njezinog oca činilo sve očajnijim. Svakodnevno su raznorazni susjedi dolazili urlati na njihov prag, tražeći od njega da plati štetu. Ivica, s druge strane, nije prestojao jesti. Hrana je bila jedina veza koju je imao s mamom, jer je mama jako voljela kuhati svojoj djeci. Ne znajući što da čini, gledajući kako se na očigled deblja, maćeha mu je počela uskraćivati hranu. Kako je bol u njemu bivala sve većom, Ivica je morao stalno nešto jesti, pa je, nemajući izbora, hranu počeo krasti iz dućana. Nije prošlo puno prije nego su ga uhvatili u krađi. Neko je vrijeme otac još i mogao pokrivati troškove, ma koliko se derao na Maricu i tražio od nje da prestane kamenjem razbijati prozore, te Ivicu da prestane krasti i toliko jesti, nije bilo nikakve promjene. Napokon, otac je prelomio i donio odluku da oboje djece pošalje u strogi internat. Možda će ih tamo naučiti da se ponašaju kako spada. Ivicu su stavili u dio za dječake, a Maricu za djevojčice. Tako su nakon gubitka mame i djelomično tate izgubili jedno drugo,
ostavši svaku za sebe sami na svijetu. Internat je bio zatvorenog tipa, pa Ivica nije imao pristup dodatnoj hrani. Marici su oduzeli svo kamenje prije nego što je ušla u internat, jer je otac upozorio na njenu opasnu i nestašnu naviku. I dok se Marica pokušala boriti urlanjem i lupanjem, inzistirajući da joj vrate njezino kamenje, zbog čega su je zatvorili u sobu bez namještaja dok se ne smiri, Ivičina je potreba za hranom izazvala ogromnu bol, s kojom je, kao i sve dane otkako je mama umrla, ostao potpuno sam. Niti Ivica, niti Marica u stanjima u kojima su se nalazili nisu bili sposobni pohađati školu unutar internata koja je bila obavezna za svu djecu. Vrijeme je prolazilo, a nitko od zaposlenika nije znao što učiniti s njih dvoje. Neki su pokušavali na silu, nije dobro prošlo. Ivica bi se još više zatvorio u sebe, a Marica bila samo još buntovnija. U onim rijetkim trenucima kada bi se susreli s djecom u dvorištu internata, druga su im se djeca obraćala s ismijavanjem i plašenjem da će završiti kod stare vještice, ako se ovako nastave ponašati. Ono čime su ih druga djeca plašila, počelo se ostvarivati. Jednog dana, prvo Ivica, a potom i Marica, završili su kod, kako su je druga djeca zvala, stare vještice. Stara je vještica imala svoju odvojenu kuću u šumi nedaleko od internata, koja je bila svojevrsna liječnička ordinacija s prostranim, zagrađenim dvorištem. Vještica je u stvari bila posebna vrsta liječnice koja je radila s djecom s kojom nitko drugi nije znao. Kako se djeca nakon što bi otišla kod nje uglavnom nisu vraćala natrag u internat, djeca su pričala razne priče. Neki su čak govorili da ona jede djecu, posebno onu debelu. Zbog toga niti Ivici niti Marici nije bilo svejedno kada su poslani k njoj. U glavama su im odzvanjale rečenice druge djece da će ih stara vještica pojesti. Ljutita Marica i uvijek gladni Ivica nisu htjeli umrijeti. Ma koliko im je bilo teško nositi se s izazovima koji im je život donosio, duboko u sebi voljeli su život. Kada su ih ostavili u dvorištu stare vještice, kako su je zvala druga djeca, teško su disali od straha. Marici je bilo žao da barem nema sa sobom poneki kamen da ga može baciti na nju kada ih napadne. Ivici je bilo žao da nema hrane pri ruci da umiri svoj jaki strah. Vještica je bila stara žena koja je već prilično slabo vidjela, no kada se približila Ivici i Marici nije izgledala jako strašno. No priče koje su čuli o njoj govorile su suprotno. I Ivica i Marica su znali da ne smiju vjerovati svom prvom dojmu, a opet nešto je u njoj bilo jako privlačno i zanimljivo. Stara ih je vještica pozvala da dođu k njoj i rekla da će neko vrijeme živjeti s njom. Ivica i Marica to nisu htjeli jer su znali koliko je to opasno. Oni su htjeli doma, svome tati, no tada su se sjetili da ih je i on napustio i ostavio u internatu iz kojega nisu mogli doma još mjesecima, sve do kraja polugodišta. Na njihovu veliku žalost, školska godina bila je tek na početku. Ivica i Marica su, nakon svega što su prošli, naučili da ne smiju vjerovati starijima. Pogotovo da ih ne smiju voljeti. Jer ako bi nekoga zavoljeli, ili bi ta osoba umrla, ili bi ih napustila. A sad su se našli kod vještice koja će ih s vremenom pojesti. Čekali su dan kada će se to dogoditi. Ivica se posebno bojao jer je znao da će takav debeo prvi biti pojeden. Dani su prolazili, a vještici kao da se nigdje nije žurilo. Uopće nije pokazivala znakove da se sprema da ih pojede. To ih je još više uznemirilo. Vještica je bila nekako jako ljubazna prema njima i stalno se zanimala što oni žele i kako su. Oboma im se činilo da je stvarno iskrena u tome, no znali su da joj ne smiju vjerovati. Ipak je ona zla vještica koja jede malu djecu poput njih. No kako je vrijeme prolazilo, vještica je bila sve nježnija.
Govorila je rečenice poput žao mi je da ste tu završili. Zbunjivalo ih je to. Kako jednoj vještici može biti žao da su tu kada će ih uskoro pojesti? Jednog dana vještica je došla do njih i pitala ih blago uz osmijeh. Što su vam bili rekli o meni? Marica je puna ljutnje stiskala šaku, dok je Ivica gledao zbunjeno i u čudu znajući da ništa ne smije odgovoriti, iako je duboko u sebi osjećao potrebu da joj povjeruje. Vidjela je Marica na licu svoga brata da popušta i zabrinula se da je to upravo ono što vještica želi kako bi ga namamila i onda pojela, pa ga je čvrsto zagrlila. Sljedeći dan vještica je sa sobom donijela 2 vrećice. Stavila ih je na stol ispred Ivice i Marice. U jednoj vrećici bili su slatkiši, u drugoj je bilo kamenje. Kad sam bila mala, kad bih bila ljuta, voljela sam bacati najjače što sam mogla, kamenje u zid ili staro staklo. Marica prvo nije vjerovala svojim ušima što čuje. A onda je shvatila da stara vještica samo plete mrežu oko njih. Isto tako kada bih bila jako tužna i usamljena, ponekad sam jela slatkiše za utjehu. Nakon što je to izgovorila, okrenula se i sporim korakom krenula prema vratima iza kojih Ivica i Marica još nisu bili. Prije nego što će zatvoriti vrata za sobom, rekla je još samo: slobodno se poslužite ako želite. Ivici je slina curila dok je gledao prema vrećici sa slatkišima. Marica je pomislila da bi bilo dobro da uzme kamenje i s njima pokuša usmrtiti staru vješticu, no nije mogla biti sigurna da će je pogoditi. Malo ju je zbunilo da je stara vještica ostavila kamenje, jer je znala da stara vještica nije glupa i da je morala znati da bi Marica kamenje mogla upotrijebiti protiv nje, no svejedno ostavila ga je. Kad se Marica probudila drugo jutro, vrećica sa slatkišima bila je prazna. Ne, Ivice, ne smiješ. To je ono što ona želi. Ako joj povjeruješ, gotov si, vikala je na brata. Ivica je samo šutio. Drugi dan vještica je donijela novu vrećicu sa slatkišima i jedno staro staklo, koje je stavila uza zid na drugoj strani dvorišta u kojoj su Ivica i Marica iz sobe u kojoj su se nalazili mogli izlaziti. Ako budeš imala potrebu, donijela sam ti da možeš gađati kamenjem, rekla je vještica. A tebi, Ivice, donijela sam još slatkiša da ti budu pri ruci. Ponovo se okrenula i krenula prema vratima kada je Marica zaurlala. Ti si užasno zla. Vještica je stala i pogledala je te tiho odgovorila. Zašto to misliš? Samo zla osoba može mom bratu donijeti slatkiše, a meni kamenje. Namjerno nam to radiš. A što ja to namjerno radim? Zainteresirano je pitala vještica. Podmećeš nam. Ljutito je siktala Marica. Ti si vještica. Zla vještica. Dobacila joj je glasno. Vještica je polagano spustila svoju glavu prema prsima, zatvorila oči i nježno rekla. Stvarno vam ne želim naštetiti. Da, to su nam svi rekli, odbrusila je Marica, okrenuvši vještici leđa. Tko su to svi? Zainteresirala se vještica. Svi vi odrasli. Kratko je odgovorila Marica, shvativši da joj se suze pojavljuju u glasu. Nije si to mogla dopustiti, pa ih je brzo progutala. Neko vrijeme svi su šutjeli. Ivičin pogled bio je usmjeren prema slatkišima, pa i nije previše pratio svađu između Marice i vještice. A zašto misliš da sam ja vještica? Postavila je nakon nekog vremena pitanje vještica. Zato što si stara i zla, brzo je odgovorila Marica i potom dodala. I zato što jedeš djecu. Jedem djecu? Srdačno se nasmijala vještica. Tko ti je to rekao? Iako je zbunio njezin srdačan smijeh, Marica nije odustajala. Rekla su mi to druga djeca iz internata da se nikada nitko od tebe nije natrag vratio i da ti jedeš djecu.
Vještica sad prasne u gromoglasni smijeh i nikako se nije prestala smijati tako glasno da se Marica pobojala da će je sada konačno kazniti. Kada je prestala, rukom je pokazala prema vratima. Što misliš? Što se nalazi iza onih vrata? Iza onih zaključanih vrata? Zbunjeno je uzvratila Marica. Zaključanih? Upita zbunjeno vještica i izjavi. Ta vrata nikada nisu bila zaključana. Marica je pogleda u čudu. Vještica nastavi. Mislila sam da ćete već s vremenom ti i Ivica biti radoznali i da ćete provjeriti s druge strane. No čini se da ima istine u onoj uzrečici da su u strahu velike oči. Kada budete spremni, slobodno provjerite s druge strane vrata. Polagano je rekla vještica. Obećavam ti, najiskrenije što mogu, da nećete nastradati ako provjerite. Kada budete spremni, otvorite vrata i provjerite malo što se događa s druge strane. Sad su u čudu gledali i Ivica i Marica. Ja ću vam dolaziti svaki dan i donositi vam hranu i slatkiše. Ako bude trebalo, donijet ću i novo kamenje. Proći će još nekoliko dana, a vještica će redovito dolaziti s hranom, zainteresirana za njihove priče koje Ivica i Marica neće htjeti dijeliti s njom. No činilo se da je vještica jako strpljiva i da joj se nikamo ne žuri. I dok je Ivica redovito poskrivečki pojeo sve slatkiše koje bi vještica donijela, zbog čega je Marica bila jako ljuta na njega, ona nije taknula niti jedan jedini kamen. Iako je ponekad imala snažan poriv da zafitilji jedan od njih u ono staro staklo koje ju je u dvorištu mamilo. Jednog dana vještica je, nakon što ih je ujutro posjetila s hranom, nakon još jednog njihovog odbijanja da pričaju s njom, iza sebe ostavila vrata krišom otvorena. Bilo je to dovoljno da probudi interes kod Ivice i Marice. Već dugo su u ovom ograničenom prostoru od sobe, WC-a i malenog dvorišta i stvarno poželjeli su izaći van. Ivica je bio prvi koji se usudio približiti vratima. Nemoj, vikala je Marica, no Ivica je kao i obično nije poslušao. Kako je svaki dan dobivao slatkiše za kojima je toliko čeznuo, nije se više bojao toliko stare vještice. Prvo je provirio glavom, a potom je zakoračio s druge strane vrata. Marica ga je u strahu gledala. Nije bila spremna. Nije bila spremna nakon svega što je se dogodilo da sada izgubi brata, no isto tako nije bila spremna niti izaći i otići za njim, jer bi to značilo da ju je stara vještica pobjedila i da je odustala od borbe. A borba je bila jedino što je imala. Kada se nakon nekoliko sati Ivica pojavio na vratima, bila je sretna da je živ, no nije mu to htjela pokazati. Okrenula mu je leđa i nije ga htjela slušati kada je Ivica sa smiješkom započeo priču. Marica ga je oštro prekinula i rekla da je ne zanima. Ivica je bio tužan, no to ga nije spriječilo da i drugi dan ode s druge strane vrata. Što se to tamo događa da se Ivica vraća nasmiješen? Pitala se Marica iz dana u dan. A kako su prolazili dani, Ivica je sve duže ostajao. Kako je duže ostajao, sve više slatkiša koje je vještica i dalje redovito donosila, ostajalo u vrećici. Zbunilo ju je to. Bivala je sve usamljenija i usamljenija. Ivica ju je pozivao sa sobom, no ona nije htjela ići. No isto tako nije htjela to podijeliti s njim. Bila je previše ponosna da prizna poraz. Ivica je nastavio odlaziti s druge strane, često se vraćajući tek navečer. Vještica je dolazila svaki dan i pozivala Maricu da se pridruži, no ona je samo šutjela okrenutih leđa. Shvativši da je ostala sama na čitavom svijetu i da ju je sada i brat napustio, Marica se jako naljutila. Puno je prošlo vremena otkako je bacila zadnji kamen. Vrećica s kamenjem jako ju je privlačila, no znala je da ne smije pokleknuti. Kada je pomislila na svog brata koji sve radosnije odlazi s druge strane, ljutnja ju je preplavila.
Nije se stigla snaći, a već je u ruci imala tvrd kamen koji je poletio prema staklu. Bio je to glasan lom. Kada se okrenula, iza nje su stajali vještica i Ivica. Ivica je držao lijevom rukom vješticu za ruku, a desnu je pružio prema njoj. Od ljutnje Marica je potrčala prema razbijenom staklu i uzela oštar komad i usmjerila ga prema vještici i bratu. No niti Ivicu, niti vješticu to nije spriječilo da joj se nastave polagano približavati. Ne, vrisnula je Marica. Stanite ili ću vas porezati, ljutito je dodala. Vještica se zaustavila, no ne Ivica. Nastavio je hodati prema njoj, sada ispruživši obje ruke. Marica ga je pogledala nevjerujući i po prvi put vidjela na licu svoga brata da se nešto na njemu promijenilo. Nije znala o čemu se radi, no mogla je to osjetiti. Kako se nastavio približavati, to je jako uznemirilo Maricunu. Nije znala što da učini. Stani, ozbiljno ti kažem, stani. No Ivica je nije poslušao i nastavio se približavati. Kada je već došao sasvim blizu, Marica je glasno zajecala. Ma koliko se bojala odustati od svoje ljutnje, nije mogla povrijediti svoga brata. On je bio jedini koga je imala. Ne, vikala je. Izdao si me, napustio si me i ti si me napustio. Ali, tiho je uzvratio Ivica. Ja sam tu. Marica ga je pogledala i bacila se u njegov zagrljaj. Suze su tekle same od sebe. Ivica ju je čvrsto držao i sam osjećajući kako mu se stvaraju suze u očima. U početku se suzdržavao, jer dobro je on znao da dječaci ne smiju plakati, no kako Marica nije prestajala plakati, i on joj se pridružio. Sasvim neprimjetno, starica se približila i nježnim ih dodirom zagrlila. Osjetivši njezin topao zagrljaj, oboje je djece počelo plakati još glasnije. Bilo je to prvi put da su plakali otkako je mama umrla, otkako ih je tata poslao u strogi internat. Kada su isplakali svoje suze do kraja, Ivica je uhvatio Maricu za ruku i pozvao je da krene s njim i staricom s druge strane dvorišta. Marica je to šutke prihvatila i polako krenula s njima. Kada su konačno prošli kroz vrata, Marica je na svoje iznenađenje ugledala veliko, prostrano dvorište s puno djece. Bilo je to raznoraznih igrališta, sprava za igranje i zgrada u kojima su živjela sva ona djeca za koju su djeca iz internata vjerovala da ih je stara vještica pojela. Djeca s kojima se Ivica posljednjih tjedana igrao i družio. Bilo je tu osim starice i mnoštvo odraslih koji su pazili na tu djecu, smijali se, igrali s njima. Drago mi je da si se odlučila pridružiti nam se, nasmiješano je izgovorila starica te dodala. Nadam se da ćeš i ti ovdje naći svoje mjesto, kao što je Ivica našao svoje. Dođi da te upoznam s mojim novim prijateljima, srdačno je rekao Ivica, a Marica se, iako na prvu oprezna, ovaj puta odlučila prepustiti bratu. Dođi da te upoznam s mojim novim prijateljima, srdačno je rekao Ivica, a Marica se, iako na prvu oprezna, ovaj puta odlučila prepustiti bratu. Bila je umorna od samoće i gotovo da je njezino tijelo samo odlučilo dati priliku novim ljudima i novoj djeci. Uostalom, otkako je prošla kroz ona vrata uz Ivičinu pomoć, osjetila je da njezin bijes pomalo nestaje. U danima koji slijede, i Marica će ponovo učiti kako da povrati svoje povjerenje u druge ljude, posebice u odrasle i vlastitu obitelj. A Ivica se posve osmjelio i zamolio vješticu da pomogne i njihovom ocu savladati tugu i da pokuša biti i njemu tako dobra prijateljica. Vještica se zadovoljno osmijehnu, te se vrlo razveseli ovoj ponudi i obeća da će sljedeći put s njima otići do oca. A Marica i Ivica vješticu
više nikada neće imati potrebu nazivati vješticom. Što mislite, kako je sada zovu?